tih seza, ovdje sami finiš. Lucia Bolt, naravno, vidimo ga ovdje na čelu. Jockey sa žuto-modrim prugastom dresu, to budete vidjeti. Barto Župić je na grlu koji je sada u ostup, to je Lucia Bolt. I vidjet ćemo hoće li zadati do kraja osvojiti ovu vrijednu nagradu. A evo publiko, najmlađi posebno, nečije vaš pljesak. Ajmo najmlađi i najstariji isto. Pljesak za ovo, zaista odlična utrka. Hoće li Lucia Bolt sa Bartom Župićom izdržati, će uvjerljivo vodi. I sada evo ga, na čelu. Broj 1, broj 2, 2 i broj 3, 3. Baš ti se poredali onako kada su bili u startu. Lucia Bolt, Mocuzuma i Valentine. Uskoro će doći ovdje pred pozornicu kako bi organizator podijelio priznanja i nagrade za osvojeno prvo, drugo ili treće.